za 1-0 zabija igrač sa brojem 7. Gomez. Postiže igrača brojem 17, Šamija Marinko, Nacional 1, Crnica 1. U 17. minuti susreta za Nacional povećava prednost igrač brojem 15, José Puertas. Za Crnicu poravnava rezultat igrač brojem 17, Šamija Marinko. Nacional 2, Crnica 2. U 19. minuti susreta igrač sa brojem 7, Gomez, povećava na 3:2. Počelo je drugo poluvrijeme utakmice između Nacionala Zagreb i Crnice. Thank you.
U 24. minuti pogodak postiže igrač brojem 7, Andrej Gomes. Nacional vodi rezultatom 4:2. Za 4:3 zabija igrač brojem 4, Žumberac Mario. Četiri naprema četiri, a gol za momčad Crnicu zabije igrač s brojem 9, Pavić Nikola. Ponovno u vojstvo dolazi momčad Nacionala Zagreb, za 5:4 zabija igrač s brojem 7, Andrej Gomes. U 18. minuti susreta, za 5:5, zabija igrač s brojem 9, Pavić Nikola. Za 5:6 zabija igrač brojem 17, Šamila Marinko. Za 6:6 ponovno Andrej Gomes. Igrač sa brojem 9, Pavić Nikola, ponovno dovodi momčad Crnicu u prednost, rezultat 7:6. Za 7:7 zabija igrač sa brojem 15, Juan Puertas.